Hrvatska danas osvanula pod snježnim pokrivačem. Najviše snijega izmjereno na Zavižanu 37 cm, u Vinkovcima 26. Zbog niskih temperatura i poledice vozači pozvani na oprez. Na prosvjednom skupu za sigurnu školu nekoliko tisuća nastavnika upozorilo na teško sigurnosno i materijalno stanje u hrvatskom obrazovanju. Naime, ovo što se dogodilo kolegi Dragičeviću događa se stotinama i tisućama učitelja i nastavnika u našim školama. Službena saborska statistika. Hrvatski sabor ove godine skupno zasjedao 117 dana, najviše u proteklih 10 godina. Zastupnici na jednomjesečnom odmoru. Posljednjeg dana rada u ovoj godini saborski zastupnici izglasali zakon o minimalnoj plaći. Od 1. siječnja minimalec 3000 kuna. Pa malo je i to, ali eto, bolje išta nego ništa. Jer kako se s tim može živjeti? Nikako, kao i sa mirovinom niskom. Tako da, to nije ništa. Obilježena 29. obljetnica osnutka HDZ-a za bivšu općinu Vinkovci, drugog po redu ogranka utemeljenog u Hrvatskoj. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Hrvatska je danas osvanula pod snježnim pokrivačem. Prema podacima Državnog hidrometeorološkog zavoda, jutro su u 7 sati najviše snijega bilo je na Zavižanu 37 cm, Plitvičkim jezerima 34 te u Gospiću 32. U Slavonskom Brodu, Slunju i Vinkovcima izmjereno je 26 cm snijega, a u Đakovu, Gradištu, kod Županje, Ogulinu i Požegi 23. Zbog niskih temperatura te moguće poledice, posebice na mostovima i nadvožnjacima, vozačima iz Hrvatskog autokluba savjetuju prilagodbu brzine i načina vožnje uvjetima na cestama te da ne kreću na put bez propisne zimske opreme. Zimski su uvjeti na većini cesta u Gorskom Kotaru i Lici. Za kamione s prikolicama i tegljače s poluprikolicama nema slobodnog cestovnog pravca iz smjera unutrašnjosti prema Rijeci ili Istri te Dalmaciji ili obrnuto. Podsjećaju se vozači ostalih teretnih vozila da na području pojedinih policijskih postaja prometna policija može i njih isključivati iz prometa, ovisno o trenutnim meteorološkim prilikama i sigurnosnoj procjeni. Na pojedinim cestama vozi se dodatno usporeno zbog vozila zimske službe koja se kreću sporije. Sve sudionike u prometu u HAK-u mole za razumijevanje, kao i da poštuju upute prometne policije. Sutra nas pak očekuje pretežno sunčano vrijeme, no vrlo hladno. U Slavoniji jutarnja temperatura od -4 do -1 stupanj. A u nastavku Dnevnika evo i pregleda nekih važnijih vijesti. Unatoč hladnom vremenu više tisuća nastavnika, učitelja i učenika iz cijele Hrvatske okupilo se u središtu Zagreba na prosvjednom skupu za sigurnu školu, kojim su upozorili na teško sigurnosno i materijalno stanje u hrvatskom obrazovanju, što, kako ističu, ostavlja teške posljedice na sve sudionike obrazovnog procesa. Naime, ovo što se dogodilo kolegi Dragičeviću događa se stotinama i tisućama učitelja i nastavnika u našim školama. Učitelji i nastavnici traže bolju zaštitu u razredu, promjenu neefikasnih pedagoških mjera u školama, te da se napad na učitelje zakonski odredi kao napad na službenu osobu. Puno toga kreće od iz kuće. Ono što ja mogu reći, to je da u obiteljima u kojima se na jedan negativan način govori o školi, o nastavnicima, da se iz takvih obitelji regrutiraju najčešće nasilnici, dakle nasilni učenici. Nekoliko nastavnika, ali i roditelja koji su se obratili s pozornice, tvrde da su današnje hrvatske škole nesigurne, kako za učitelje, tako i za pristojnu djecu koja su izložena nasilju, kako su rekli, devijantnih učenika kojima nitko ne može i ne žele stati na kraj. SDP je ostao bez još jednog mandata u Saboru nakon što je riječka zastupnica Ana Komparić-Devčić poslala jučer svojoj matičnoj organizaciji u Rijeci ispisnicu s pratećim pismom u kojem kaže da odlazi jer je SDP doživio politički bankrot. Kako je za Novi list potvrdila, svoj rad u Saboru nastavit će u klubu zastupnika Stranke rada i solidarnosti Milana Bandića gdje postaje 12. član tog kluba.
Saborski zastupnici otišli su na jednomjesečni odmor. Zasluženi ili ne, mišljenja su različita. Službena saborska statistika kaže kako je Hrvatski sabor ove godine skupno zasjedao 117 dana, najviše u proteklih 10 godina. Bilo je burno, takvi su odnosi snaga, no međutim mislim da će biti godina biti uspješna. Ja moram reći da neke odluke koje su donešene u Saboru zavezane za 2018. godinu, prvenstveno mislim na porez na dohodak koji je konkretan bio, pomogao je sredinu u kojoj ja živim. Ono što je izuzetno važno je znači da se jednostavno stvori taj sustav povjerenja, da građani počnu vjerovati vladi, da vlada i svi ministri, naravno tako isto i zastupnici, rade u interesu, stvarnom interesu da pomognu da se u Hrvatskoj bolje živi. Mislim da to možemo osigurati, da to je proces koji dugo traje, da možda ove naše nekad rasprave, svađe i razne druge manipulacije, mogao bi reći tako ovdje u Saboru, ne doprinose se tome da se dobije trajuše povjerenja zapravo u institucije. Ove godine zastupnici su raspravljali o 536 točaka te donijeli više od 200 zakona, pa je i po tome ova godina bila rekordna. Usporedbe radi, prošle godine, koja je bila jedna od uspješnijih, Sabor je skupno zasjedao 108 dana, odnosno 755 sati, raspravio 379 točaka i donio 125 zakona. A jedan od zakona kojeg je Sabor izglasao posljednjeg dana zasjedanja u 2018. godini je Zakon o minimalnoj plaći. Od 1. siječnja 2019. ona će iznositi 3.000 kuna neto, odnosno 3.750 kuna bruto. Minimalnu plaću u Hrvatskoj zarađuje oko 37.000 radnika. Građani uglavnom smatraju da je s minimalcem nemoguće živjeti, a vladinu odluku smatraju populističkom. Predloženim povećanjem obrazložio je ministar rada i mirovinskog sustava Marko Pavić. Vlada je poslala važnu poruku da sugrađanima, od kojih njih 37.000 prima minimalnu plaću, želi dostojanstven život. Dostojno? Pa to se ne može preživjeti, uzmite samo režije da platite koliko je. I iz oporbe su se tijekom saborske rasprave složili s većinom građana. Predlažu minimalac u iznosu od 4.000 kuna, preživljavanje s 3.000 kažu nemoguća emisija. Kako se s tim može živjeti? Nikako, kao i sa mirovinom niskom, tako da to nije ništa. Slažem se s njom. Pa malo je i to, ali eto, bolje išta nego ništa. Ne, nije dovoljno. Kako se može živjeti? Teško, razvući. Od prvog do prvog jako teško. Od prvog do prvog razvlačili su i mnogi od onih koji su na koncu kupili kartu u jednom smjeru. Njima baš i ne znači previše objašnjenje prema kojemu je u mandatu aktualne vlade minimalna plaća porasla za 504 kune, odnosno za 23,9%. Mislim da ona je prilično mizerna i prilično jadna s obzirom da cijelo ime rastu i troškovi života i režije i jednostavno je to premalo po mom mišljenju. Mišljenja se kao i obično razlikuju, pa i među građanima s malim prihodima ima čarobnjaka. Živim sa 1400 kuna pa mogu živjeti. Može se živjeti. Samo se treba rasporediti pare. Rasporedila je vlada svoje odluke, pa je uoči blagdana donijela odluku da se minimalna plaća za 2019. godinu poveća na 3000 kuna neto, odnosno 3750 kuna bruto. Nije dovoljno. Koliko bi prema vašem mišljenju trebala biti plaća? Barem 5000 da bi mogli živjeti nekako. Baš toliko. Blizu 5000 kuna, točnije 667 eura od nove godine, iznosit će minimalna plaća u Sloveniji. A dok u Hrvatskoj nerijetko pričamo viceve o susjedima, njihov novi zakon o minimalnoj plaći u Sloveniji predviđa i dinamiku po kojoj bi se ona u 2020. povećala na 700 eura neto. Trebaju i naši gledat malo na zapad. Na zapad gledaju, pa u velikom broju Hrvati tamo i odlaze. Previše mladi odlazi i grad je prepust, pretužan, kao i moji su otišli. Pretužno, pretužno. Evo u mom bloku je, u mojoj ulici je svaka kuća gdje je neku irsku, njemačku od mladih. I to su ljudi obrazovani, to nisu kao nekad sa 4 razreda, jel odu postane obitelj. To su fakultetski obrazovani ljudi kojima očigledno i Hrvatsku ne treba, osim ako si politički podoban. Iako je u posljednje vrijeme zbog iseljavanja prisutan nedostatak radne snage na tržištu, pa je to dovelo do porasta plaća u gotovo svim sektorima, a pogotovo turizmu i građevinarstvu,
Neki sektori još su uvijek na vrlo niskim plaćama. Čak i prosječna hrvatska plaća mnogima je težnja, osobito na istoku zemlje. Mi se cijelo vrijeme ponosimo i dičimo time koliko dobivamo novaca od turizma i da smo isto članica Europske unije i cijelo vrijeme se hvalimo u vijestima kako nam BDP stalno raste, a plaća onda skoro nikako. Tako da mi za to stvarno žalosno. Žalostan je, ali i populistički ovo potez vlade iz koje su se pohvalili da je ovo najveće povećanje od uvođenja instituta minimalne plaće 2008. Drži to dobar dio građana. Komentar na povećanje minimalne plaće od 248 kuna s kojim bi se složili mnogi glasi. A neke sebi daju, tako. U gradskom kazalištu Joza Ivakić obilježena je 29. obljetnica osnutka HDZ-a za bivšu općinu Vinkovci. Ovaj ogranak drugi je utemeljen u cijeloj Hrvatskoj, a zbog te činjenice utemeljitelji vinkovačkog HDZ-a ističu poseban ponos. Tijekom obilježavanja nazočni su se prisjetili osnivanja iz 1989. godine, ali i svih godina koje su uslijedile. Danas to izgleda drukčije, ali prije 29 godina trebalo se odvažiti i doći na osnivačku skupštinu u tadašnje kino Crvena zvijezda, rekao je prisjećajući se atmosfere iz 1989. godine jedan od utemeljitelja, aktualni potpredsjednik HDZ-a Tomislav Čuljak. Treba zahvaliti svim utemeljiteljima, svima koji su u ono vrijeme se odvažili uključiti u Hrvatsku demokratsku zajednicu, u taj pokret koji je evo omogućio da stvorimo Hrvatsku državu. Među čelnim ljudima Vinkovaca stoji ime Mladena Karlića, koji je prethodnik aktualnog gradonačelnika. Karlić tvrdi da su Vinkovce vodili u smjeru obnove i izgradnje obrane u Domovinskom ratu kako bi ih pretvorili u grad na koji će danas biti ponosni. Koliko smo u tome uspjeli, evo, to je naravno na našim građanima da i ocijene, ali ono što je bitno da nakon evo, ovih 29 godina Hrvatska demokratska zajednica se transformira u jednu modernu europsku stranku, jer smo prije 5-6 godina ušli u Europsku uniju, tako da se moramo i kao stranačke osobe prilagođavati i to tim novim okolnostima. Naravno, Europska unija nam je i izazov, ali i mogućnosti zapravo velike. No, treba reći, još uvijek nedovoljno iskorištene. Imali smo vrijeme koje nije bilo plodonosno. Drago nam je da je prošlo i da danas možemo govoriti o velikim investicijama, rekao je prilikom obilježavanja vodeći čovjek Vinkovaca Ivan Bosančić. Da danas možemo govoriti o investicijama poput nadvožnjaka od 80 miliona, poput aglomeracije koja je 350 miliona, poput obilaznice koja će biti u konačnici nekih 120 miliona kuna, inkubatora 20 miliona kuna. Ukupno digli smo investicije na samom komunalnom gospodarstvu grada koje će sada biti troduplo dignuto u odnosu na prošle godine. Dio odgovornosti, smatraju mnogi, za ovako stanje u Hrvatskoj snosi HDZ, no njegovi osnivači postavljaju sljedeće pitanje. Što bi bilo sa Hrvatskom i da li bi Hrvatske bilo da nije bilo HDZ-a? Znači evo, pod vodstvom prvog predsjednika Tuđmana i HDZ-a stvorena je Hrvatska država, zahvaljujući hrvatskim braniteljima obranjena. Evo, ostvarili smo čitav niz uspjeha od evo, međunarodnog priznanja, ulaska u EU i NATO i slično. Važne događaje za Hrvatsku. Važan događaj je svakako ulazak u Europsku uniju, a upravo to je velikim dijelom uzrok činjenice da je u Vinkovcima trenutno otvoreno 20 gradilišta. U sljedećem periodu radovi će se odvijati u cijelom gradu, napominje Bosančić. U samome gradu gotovo pa negdje 400-500 milijuna kuna će se investirati u naredne dvije godine do same pruge, do Vukovara koja je sama 500 milijuna, to je gotovo milijardu investicija. Mislim da to mora svatko osjetiti, da gospodarstvo naše županije to mora osjetiti pa i šire i da će to doprinijeti ukupnom razvoju našeg grada. Bilo naroda, Hrvatska demokratska zajednica prepoznala je od prvih dana kao i želju za odvajanjem od Jugoslavije. Iako drugačije okolnosti, i danas je pred njima ogroman izazov. Smogla je snage da provede više stranačke izbore, demokratske, da stvori samostalnu Republiku Hrvatsku, da obranimo, da stvorimo jaku i ozbiljnu vojsku koja je odradila majstorske akcije Bljesak i Oluju, odradili mirnu reintegraciju, obnovu, a sad je naravno na nama i dalje velika odgovornost da pokrenemo gospodarstvo te na taj način da zaustavimo odseljavanje naših mladih iz ovog kraja. To se može učiniti ponajprije korištenjem europskih fondova, smatra Milinković. Na tom tragu ministrica Gabrijela Žalac istaknula da je u Vukovarsko-srijemsku županiju u protekle dvije godine uloženo gotovo 2 milijarde kuna.
Nakon evo i ratnih događanja na ovim područjima i mirne reintegracije nakon toga i svega onoga što se trebamo uvijek sjetiti i zahvaliti našim utemeljiteljima koji su u ona vremena i danas uvijek vodili brigu o državotvornosti Republike Hrvatske, da svakako trebamo gledati naprijed i da svakako trebamo gledati u budućnost, posebice zbog naših mladih koji trebaju ostati ovdje živjeti. Došlo je vrijeme koje je donijelo određene probleme i stranka koja želi voditi Hrvatsku mora za njih pronaći rješenje. Uvjeren sam da imamo snagu koja je potrebna i da predsjednik Andrej Plenković ima kapacitet i viziju da Hrvatsku povede u bolju budućnost, poručio je zaključno potpredsjednik Čuljak. U organizaciji Upravnog odjela za sport, mlade i demografiju Vukovarsko-srijemske županije održana je tribina koja je obuhvatila dvije za današnje vrijeme prilično aktualne teme, odnosno negativan utjecaj društvene okoline na razvoj rizičnih čimbenika devijantnog ponašanja kod djece i mladih i odrastanje u doba interneta i rizično ponašanje adolescenata. Tribina cilj koja je upoznati i educirati javnost o problemima koje izaziva ovisnost u društvenoj zajednici održana je u sklopu obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti. Podizanje svijesti o izazovima i rizicima odrastanja novih generacija i mladeži u digitalnom dobu bio je osnovni cilj tribine koja je obuhvatila dvije aktualne teme. Negativan utjecaj društvene okoline na razvoj rizičnih čimbenika devijantnog ponašanja kod djece i mladih i odrastanje u doba interneta i rizično ponašanje adolescenata. Autor predavanja Internet je slikovito nazvao digitalnom džunglom. Mi odrasli smo je kreirali, dali smo djeci uređaje, tehnologiju, mogućnost korištenja 24 sata dnevno interneta i prepustili smo im u stvari da se snalaze u tome. U toj džungli ima i dobrih stvari, ali nažalost ima i onih loših poput predatora i svih ostalih negativnih situacija koji ih vrijeba iz ćoška. Ramljak podlači kako ovim predavanjem kani potaknuti kako stručnjake, tako i roditelje, ali i djecu i mladež, da osvijeste spoznaju o tome da internet uopće nije tako bezazlen kao što se čini. Opasnosti i rizika je mnogo. Od slučajeva cyberbullinga, od sextinga, slučajeva zlostavljanja djece, dijeljenja fotografija, neprimjerenih fotografija, zaista je veliki broj. Organizator tribine s vrlo aktualnim temama je Upravni odjel za sport, mlade, demografiju Vukovarsko-srijemske županije. Riječ je o novoosnovanom odjelu u čijem su fokusu zanimanja mladi i njihov ostanak na istoku Hrvatske. Znamo kakvo je stanje demografsko u našoj županiji, odnosno u ovom dijelu Hrvatske, tako da se javila potreba ovoga odjela i vjerujem da ćemo mi sa nekim našim mjerama doprinijeti, a recimo smanjenju odlazaka, odnosno zadržavanju onih mladih ljudi koji tu zaista žele pružiti neke nove prilike. Jedan od vjerojatno načina da to ostvarimo je upravo održavanje ovakvih tribina za one najmlađe. No osim djece, iznimno je važno i odrasli uče kako se ponašati na internetu i kako internet koristiti, a kako bi onda mogli pomoći svojoj djeci u slučaju eventualnog problema, ali i kontrolirati njihove radnje u internetskom bespuću. Doduše, naglašeno je ovom prilikom kako djeca i odrasli imaju sasvim drugačiju percepciju interneta. Nažalost, vrlo je teško izazovom uopće priući roditelje da bi se upoznali s time šta i kako, koje je njihovo ponašanje, koje će biti primjer i djeci i mladima kako bi mogli sigurnije koristiti internet i stvari kako ne bi naišli na ove loše strane na internetu, u toj digitalnoj džungli. Svrsishodna i nada sve korisna tribina, za kraj još i ta informacija, upriličena je u okviru obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti koji je započeo 15. studenoga, završava 15. prosinca. U Komletincima je otvoren dnevni boravak za sve osobe treće životne dobi iznad 65 godina. Cilj projekta je poboljšati kvalitetu života starijih osoba, smanjiti osjećaj društvene izoliranosti i osigurati kvalitetno i aktivno provođenje vremena kroz različite dnevne, tjedne i mjesečne aktivnosti. Za sada u Udruzi umirovljenika imaju 72 osobe, a na dnevnoj bazi dolazi 10 umirovljenika. Među prvima u Hrvatskoj otvorili smo dnevni boravak u Otoku, a nastojim kao gradonačelnik da sve što se radi u Otoku da se napravi i u Komletincima, rekao je ovom prigodom gradonačelnik Josip Šarić. Dodao je kako će se za provođenje ovog projekta na godišnjoj razini iz gradske blagajne izdvajati 200.000 kuna. Znači malo da se omladim, da bude malo mlađi, i ako su mi godine na vrhuncu, onda malo da bude mlađi. Što se planirate raditi s društvom? Vjerujem da ćete često dolaziti.
Samo doći malo ovako iskazati neki vici, ovako nešto odkartati nešto. Osim druženja uz kavu, čaj, gledanje televizije, društvenih igara i čitanja dnevnog tiska, korisnicima se u prostorijama dnevnog boravka omogućuju usluge pranja i sušenja odjeća te pomoć u rješavanju administrativnih i drugih poslova. Ova zgrada je počela konačno živjeti onako kako mi mislimo da treba. Uz dnevni boravak ovdje koji radi, Josipa Vicić će raditi i sve druge poslove koji su u interesu naših Komletinčanki i Komletinčana. Ovdje je njezin ured sada opremljen, uskoro će biti opremljena i novim namještajem vijećnica i sve udruge, a svakodnevno ono ima radno vrijeme takovo da vi ne morate dolaziti u Otok. Bilo koji problem da trebate rješavati, ne morate ići tražiti prijevoz, ne mora vas niko voziti, da idete u gradsku upravu. I dnevnik je gotov. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenje.